Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Na farmi obitelji Vrakić umjesto uobičajenih aktivnosti obavlja se godišnja obveza stočara, uzimanje uzoraka krvi krava koja se šalje na analizu. Ovakvim analizama štiti se zdravlje životinja, ali i ljudi, te osigurava neometana poljoprivredna proizvodnja i kvaliteta mesa. Uzorke krvi prikupljala je veterinarska stanica iz Nove Gradiške. 250 ukupno životinja, danas vadimo krv 120 krava. Znači, telad ne ide, junad ne ide, znači zrele krave junice koje su odabrane moraju se vaditi krv i moramo, eto, malo složen posao, mukotrpan, ali i to se mora. Ministarstvo kulture i medija otvorilo je 1. rujna javni poziv i to onaj za koji se redovito svake godine prijavljuju na tisuće prijavitelja od fizičkih osoba, udruga i ustanova i organizacija. Ove godine je znatno drugačiji od dosadašnjih jer se prijavitelji upućuju na nove medije, sadržaje prilagođene trenutno, no i općenito planiranoj epidemiološkoj situaciji. Konkretno, ministarstvo predlaže predlagateljima veći broj programskih aktivnosti i manjih formata, reprizne naslove i razmjene, programe na otvorenom ili uvjetima kojima se može osigurati propisan razmak. Zbog toga se ove godine predlaže da se i u troškovnik radova, osim onog događanja i onog osnovnog rada koji će se vršiti u smislu umjetnosti, kulture, medija, zaštite baštine, da se predlože i troškovnici koji će uključivati mogućnosti održavanja programa na neki inovativan način, znači na način da se osmisli više putem digitalnih sadržaja. Ove godine upravo će biti i naglasak na tom digitalnom, znači na PowerPoint prezentacijama koje se mogu prikazivati neovisno o prisutnosti korisnika kulturnih sadržaja. Ti svi programi trebaju uključivati jaču promidžbu i snažniju vidljivost upravo zbog manjeg broja korisnika. Zbog epidemioloških prilika, 55. Vinkovačke jeseni ove godine održavaju se u prilagođenom programu. Od 27. kolovoza snimateljska ekipa Vinkovačkih jeseni obilazi gradove i županije diljem Hrvatske gdje snimaju kratke video razglednice koje uključuju tradicijsku i kulturnu baštinu. Tako su jučer, nakon snimanja u Požegi, zaustavili se i u Slavonskom Brodu, gdje su s ponosom koračali folkloraši Kuda Sloga i Luka Ilić Oriovčanin, koji tako će predstavljati našu folklornu baštinu na skorašnjim Vinkovačkim jesenima. Svake godine Smotra folklora Brodsko kolo kandidira i predlaže sudionike Brodskog kola, predstavnike koji predstavljaju Smotru Brodskog kola i Brodsko-posavsku županiju na Vinkovačkim jesenima. Evo, to upravo danas radimo ovdje, snimamo kudove iz Orjovca i iz Sikrevaca. Hvala Bogu za lijepo vrijeme i ovako lijepo snimanje. Mislim da će to biti sve u redu. Ovaj vikend napokon se igra kompletno kolo u 3. HNL Istok. Tako će na terenu u ovom 4. kolu sva 4 kluba iz Brodsko-posavske županije, koji svoje utakmice prvenstva igraju sutra. Jedino će Slavonac biti domaćin u Bukovlju od 17 sati ekipi Naška iz Našica, dok preostala 3 kluba gostuju. Marson ide u Jelisavac kod Vihora, dok će Novogradiška Sloga igrati u Jurjevcu kod Zrinskog, a Orioli kod Valpovke u Valpovu. Idemo u Valpo, jedna nepoznanica za nas, novak u ligi, velik teren, idemo, kažem, imam osjećaj da je ekipi, našoj ekipi, da nam je lakše igrati u gostima nego kod kuće. Danas, evo, opet se pokazalo i po ovom teškom vremenu, pogotovo da je jako teško igrati na postavljenu obranu. I evo, isto tako smo mi u Jurjevcu pobijedili 4-0 na neke kontre, polu kontre, i tako je Sloga danas nas mogla kazniti. Kažem, ne idemo se sigurno u Valpu obraniti, idemo igrati nogomet i pokazati da znamo igrati. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, povremeno s naoblakom. Vjetar će biti slab, sjeverozapadni. Najviša temperatura zraka do 25 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Želimo vam ugodan ostatak dana.